svima, ja sam Magic Leon i danas sam priredio još jedan interaktivni video samo za vas. Ovaj trik je samo za one koji znaju računati. Ako niste jedan od tih, molim vas, napustite video. Da, da pređemo na stvar. A ako jeste jedan od onih pametnijih koji žele ostati gledati video do kraja, ja bih vas zamolio da stisnete like. Like na video, sačekat ću vas, da stisnete like, da potvrdimo da možemo početi. I ako ste jedan od onih pametnijih, stisnite like. Da, stisnite. Jeste? Niste? Jeste? Okej, ako ste stisnuli like, možemo početi. Ovako, na ovom papiriću imam jedno predviđanje koje ćemo kasnije vidjeti. A ja ću ga sada zalijepiti na sigurno mjesto, ću ga zalijepiti. No. Ovako. Zalijepili smo ga na sigurno mjesto, tako da ga možete vidjeti cijelo vrijeme, tokom cijelog videa, da ga ne mogu zamijeniti, da ne mogu nešto raditi s tim papirićem. Uglavnom, dobro me slušajte sad. Zamislite bilo koji broj između 10 i 100. Znači dvoznamenkasti broj između 10 i 100 zamislite. Okej, sad čekat ću vas. Jeste, odlično. Sad recimo, ako ste zamislili 55, zbrojite te dvije znamenke, znači 5 i 5, dobit ćete 10. Ako ste zamislili recimo 32, zbrojite 3 i 2 i dobijete 5. Znači, zbrojite vaše dvije znamenke koje ste dobili. Polako samo, ima vremena, ja ću sačekat kao i uvijek. Ako niste dobar matematičar, sačekat ću vas. Znači, ako ste zamislili recimo broj 34, zbrojili ste 3 i 4, dobili ste 7. E sad, oduzmete ovaj broj koji ste zamislili 34 od zbroja te dvije znamenke, što znači računate 34 minus 7 jednako 27. Sad ste vi na redu, pa vi to napravite sa svojim brojem. Sad ću sačekat malo duže, pošto znam da vam malo duže treba. Sad vidite jednu tablicu sa simbolima i brojevima koji su naravno različiti. I sad pronađite svoj broj koji ste dobili računanjem i sa desne strane, pored vašeg broja, se nalazi simbol. Zapamtite taj simbol. Ok, se sjećate ovog predviđanja? Idemo vidjeti da li sam dobro predvidio stvari. Simbol koji ste ti dobili je... Voila! Yin-yang! E sad, ovaj trik uspjeva samo onim pametnijima. Zato ako ste jedan od onih pametnijih, podijelite ovaj video i saznajte da li su vaši prijatelji dovoljno pametni i da li će njima ovaj trik uspjeti. Vidimo se u drugom videu, hvala na gledanju i bok!